Zbunjujuća pitanja koja stalno dolaze ženama oko krvi koja se javlja kod njih. Da li da ostavi namaz ili se okupa i klanja? Ote krvi je i hajz i to je prirodna krv koja izlazi iz maternice u poznatim ciklusima. Allah je tu krv stvorio da hrani fetus, pa kada žena vidi krv koja izlazi iz maternice, to je hajz. I njegov početak i kraj nije ograničen ženinim godinama. Hajz nema minimalnu, niti maksimalnu dožinu trajanja ono što žena vidi kao stalni ciklus, to je hajz, koji većinom traje šest ili sedam dana. Prestanak hajza i početak čistoće se prepoznaje po bijelom iscjetku, a to je bijela tekućina koja se javlja nakon prestanka hajza. U slučaju da toga nema kod žene, onda potpuni prestanak krvi označava prestanak hajza. Žena u hajzu neće klanjati niti postiti, ali će post nadoknaditi, a namaze neće. Istihaza je izlazak krvi mimo vremena ciklusa bilo zbog bolesti levinskog oštećenja u donjem dijelu maternice. Krv hajza se razlikuje od krvi istihaze po tome što je krv hajza gusta, crna, ružnog mirisa i ne zgrušava se nakon izlazka, dok je krv istihaze rijetka, bez mirisa, zgrušava se nakon izlazka. Pravilo je da je svaka krv koja izađe iz maternice hajza, sve dok nemamo dokaza koji upućuje da je to istihaza. Jer je krv ona koja izlazi u normalnim okolnostima. Dok krv istihaze ima propis bolesti i vandrenog stanja, pa je osnova zdravlje i ispravno stanje. Žena koja ima istihazu će postiti i kanjati, uzimat će abdest za svaki namaz nakon što uđe njegovo vrijeme. Ima pravo da spoji između podne i kindije, u vremenu jednog od njih, kao i akša mijaciju, a to je olakšanje za nju. Prestaće sa obavljanjem namaza onda kada dođe vrijeme njenog ciklusa Žena koja ima istihazu može imati jedno od tri stanje po pitanju hajza. Prvo, da ima poznati ciklus prije pojave istihaze, pa će brojati hajz u tom vremenu, zatim će se okupati i kanjati. Drugo, da nema poznati ciklus, ali u mogućnosti da razlikuje krv hajza od krvi haze. Ona će brojati da ima hajz sve dok vidi da krv koja izlazi ima karakteristike krvi hajza. Kada ta krv stane, okupat će se i kanjati. Treće, da nema poznati ciklus, niti je u stanju da razlikuje krv hajza od krvi haze. Ona će smatrati da ima hajz broj dana u svakom mjesecu koji su uobičajeno trajane hajza, a to je šest ili sedam dana u mjesecu. Nifas je krv koja izlazi iz maternice zbog poroda. Nema minimalne, niti i maksimalne dužine trajanja, ali većinom traje 40 dana. Prenosi se od umu seleme radi Allahu anha da je rekla, žena sa nifasom vrijeme Allahovog bi čekala 40 dana. Obaveza je ženi da se trudi da nauči ove propise, da se trudi da svoj namaz i ibadete obavi na najbolji način da bi zadobila zadovoljstvo svoga gospodara u džennetu.